Danas ću govoriti o tome što su grčevi i koji su daleko najučestaliji razlozi zašto vi imate grčeve u vašim mišićima. Grčevi mogu nastati iz raznih situacija. Ako znate što je uzrok grčeva mišića, onda ćete moći prirodno i sigurno rješavati. Što su grčevi u mišićima? To su mišićne kontrakcije bez namjerne kontrole. Ako imate grč u nozi, vratu ili leđima, vaši mišići se napinju i stežu bez da ih pomaknete. I ostaju takvi jer se ne mogu opustiti. Bolovi i grčevi u mišićima najčešće su u stopalima, u donjem dijelu leđa i nogama, posebno tetivama koljena, kvadricepsa i potkoljenicama, ali mogu se pojaviti i u trbuhu, rebrima, rukama, gležnjevima i sl. Mogu se pojaviti kad se probudite, vježbate, možda čak kad ustajete iz kreveta. Ono što itekako dobro znamo, starije osobe su još puno većem riziku od nastanka samih grčeva. I kada razmišljamo o grčevima, koji su primarno najčešće razlozi zašto vi imate grčeve? Na prvom mjestu će biti sigurno izuzetno loša prehrana, osiromašena ključnim mineralima i vitaminima. Jer određeni minerali i vitamini savršeno djeluju na funkciju mišića i funkciju živaca i mozga, koji svi zajednički djeluju na tome da naši mišići normalno funkcioniraju. Primarno će u vašoj prehrani nedostajati magnezij i kalij i specijalno vitamini B skupine poput vitamina B6 i vitamina B12. I vi ako nemate ove minerale i vitamine u vašem tijelu, rizik značajno raste od nastanka samih grčeva. Isto tako vodite da postoji nešto što se naziva loša cirkulacija krvi. U ovoj situaciji mišićima nedostaje krvi i hranjivih tvari. Loša cirkulacija i upala lišavaju mišiće krvi, kisika i elektrolita. Loše arterije najviše prekidaju dotok krvi u vaše udove, budući da su vam prsti, gležnjevi i natkoljenice najudaljeniji od srca, skloni su grčevima u mišićima. Jedan od glavnih razloga grčeva u mišićima je ateroskleroza, što je izuzetno bitno za reći. Loša funkcija srca, loša funkcija krvnih žila, pa onda vi imate grčeve specijalno u nogama, mogu biti rukama i sl. To je jako čest razlog zašto imate grčeve u mišićima. Isto tako, moji dragi gledatelji, jedan od najčešćih razloga zašto imate grčeve u mišićima biti će jako loša funkcija vaše kralježnice. U najvećem broju slučajeva osobe kada imaju bolesna leđa, imate problema sa artrotskim promjenama u samoj kralježnici i isto tako imate problema sa onim živcima koji izlaze iz vaše kralježnice. Pa vama živci iz vrata izlaze prema rukama i kad imate problema sa vratnom kralježnicom imat ćete često trnce, žarenje i grčeve u rukama. Kad imate išijas ili išijalgiju, problemi sa donjim dijelom leđa, onda ćete imati pod pritiskom živac koji se naziva išijadični živac. On ide iz donjeg dijela leđa, putuje kroz vaše noge i završava u stopalima. Kad imate ovu vrstu problema, moguće da ćete dobivati grčeve u mišićima. Isto tako možemo reći da dehidracija, smanjenje unosa tekućine i diuretici poput alkohola, biljnih čajeva i lijekova mogu uzrokovati grčeve u mišićima. Kada dehidrirate, vaši mišići gube tekućinu što uzrokuje grčeve. Isto tako osobe kada intenzivno vježbaju. Vježbali ste jako puno, opterećivali noge, posebno stopala i listove. Možda se pogrešno zagrijavate ili vam nedostaje glukoze tijekom vježbanja, sve to može uzrokovati grčeve u mišićima. Isto tako kroničan umor je jedan od razloga zašto imate grčeve u mišićima. Vodite računa, moji dragi gledatelji. Jedna od onih stvari što najčešće zanemarujete biti će redovito konzumiranje kemijskih sintetskih lijekova. Daleko najveći broj osoba, specijalno nakon 40. godine, svakodnevno uzimate kemijske sintetske lijekove. Njih uzimate najčešće godinama za visoki krvni tlak, za dijabetes, za hormonalne promjene, za želudac, za bilo koji, za jetru, za bubrege, kako god. Vi što više tih kemijskih lijekova uzimate, više nuspojava imate, prevedeno sve ste više i više bolesni. Jedan od nuspojava prekomjernog unosa sintetskih lijekova ili neki od tih lijekova mogu biti grčevi u mišićima. To ćete jednostavnije shvatiti ako pročitate one nuspojave lijekova koje pijete, pa moguće da se onda možete posavjetovati sa vašim liječnicima. Isto tako govorimo da grčevi mišića mogu doći u trudnoći. To se specijalno događa kod trudnica kada im nedostaje kalcija. Isto tako određene hormonalne promjene poput menopauze i menstruacije uzrokuju grčeve u mišićima. A posebno određene vrste bolesti poput dijabetesa, bolesti bubrega, rekli smo bolesti srca, sve to može uzrokovati grčeve u mišićima.
Poanta je u cijeloj ovoj priči, vi ćete to sve zaobići kada počnete zdravo živjeti, zdravo se hraniti i koristiti prirodne lijekove bez nuspojava. Nažalost, ja po mom iskustvu jako dobro znam, 99,9% osoba to nikada neće napraviti, da živite tako kako živite. Međutim, ovo su najopasniji uzroci grčeva u mišićima, pa ja se nadam da vam je ova informacija pomogla da možete malo razmišljati kako ćete ukloniti ove senzacije u samim mišićima. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.